Poštovani premijeru, u vašoj replici ste me indirektno optužili da sam bio neka vrsta Engleza i pravio se Englez puno prije Engleza. Ja sam uočio da u Hrvatskoj nedostaje javne rasprave oko ulaska ili ne ulaska u EU. I sa par prijatelja sam organizirao nekih desetak jako posjećenih tribina sa stručnjacima iz različitih područja, neki su bili za ulazak u EU, neki protiv, da sučele argumente, ne bi li minimalno kompenzirao ono što je potpuno nedostalo na javnoj televiziji i radiju, a to je sučeljavanje argumenata. Mi smo imali samo mitove, kad se uđe u EU poteći će med i mlijeko. Ali ta EU više nije ona EU što je bila. U međuvremenu se dogodio recimo Brexit. Iščitavajući ove dokumente sa sastanaka, ja nigdje nisam vidio da se postavilo pitanje samo kritike zašto je većina građana Ujedinjene Kraljevine odlučila izaći iz EU. Što ne valja u našem klubu? Ajmo popraviti da se ne bi destruiralo i dalje. Potpuno sudstvo samo kritike i etiketiranje svih koji uočavaju probleme u funkcioniranju EU kao euroskeptika ili nekih mrzitelja EU. Ja mislim da Europu treba spašavati od ovakve birokratske strukture. Hvala lijepa. Izvolite. Pa i ovo su isto ponovno, poštovani zastupniče Raspudić, te neke paušalne teze koje ljudi poput vas, ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim zemljama puštaju eter, neki dojmovi bez uporišta u činjenicama. Povijesna pogreška koju sve više i više shvaćaju sami političari i građani Ujedinjene Kraljevine, koja je bila greška tadašnjeg premijera Camerona da uopće išao na ovaj referendum, je nešto s čime će se oni nositi godinama. Mi smo izgubili otprilike 3 godine političkog natezanja, pregovora sa temom kada će i kako Ujedinjena Kraljevina izaći, a vidjet ćete u godinama koje su pred nama kako će koristi oduševljenje britanskih građana o tome rasti. Naravno, ovdje sam ciničan i karikiram. Tako da ljudi poput recimo Nigela Faragea, koji je u kampanji o referendum došao prvi put u Hrvatsku, tražiti saveznike poput vas da nam tumači kako to nije dobro. Ja sam zatvorio u toj raspravi koju smo imali u tom kontekstu i bilo mi je drago. Kasnije sam nastavio utakmicu u Europskom parlamentu. On je štetu učinio, a sada imam dojam da je skoro pa žao.